uskoro počinje proljeće, odnosno sutra, a s nama su i predstavnici Hrvatsko-iranskog društva Iran Dustan, koji će nam objasniti zašto je taj dan za njih posebno važan. U goste su nam došli Ebtehadž Navai i Delaram Nafisi. Ja se nadam da sam ja to dobro pročitala. Dobro jutro i dobro nam došli. Dobro jutro i vama i svim vašim gledateljima. A ko će nam reći zašto je sutra na prvi dan proljeća toliko bitan vama? Sutra je početak proljeće i iranska nova godina i naša iranska nova godina se slavi na prvi dan proljeće i to se i slavi kao u Hrvatskom s razlikom, znači uži obitelj se okupljaju s razlikom od toga da to nije uvijek u jedno određeno vrijeme, nego se mijenja jer računa se po jedno krug zemlje oko sunca i iranska nova godina, odnosno bude srijeda ujutro i nastup iranske nove godine je utorak u 17 sati i 15 minuta po zagrebačkom vremenu. Sunčani kalendar, odnosno iranska godina, po sunčanom kalendaru ima 365 dana, 5 sati, 48 minuta i 46 sekundi, točno. I to bude u srijedu. Dakle, srijeda je 1.1.1397. godine. Eto. Kada se prvi put počela slaviti iranska nova godina, odnosno kada se spominje prvi puta? Prvi puta se spominje iranska nova godina, odnosno Nouruz. Sama riječ Nouruz se sastoji od dvije perzijske riječi. Nou ili nov, to znamo svi, dakle znači novo, a Ruz je dan. Nouruz je novi dan. A prvi put se spominje u 2. stoljeću prije naše ere. Postoje perzijski zapisi gdje se baš spominje naziv Nouruz i doček nove godine, a sigurno je da se to slavio, da Nouruz se slavio i čak 700 godina prije naše ere. Zato postoje dokazi u Perzepolisu da dakle, određeni predstavnici određenih naroda nosili darove iranskom kralju. Zato postoji dakle, reljefi u tom Perzepolisu, u gradu Perzepolisu, gdje se vide koji su to predstavnici i šta rade zapravo u tom određenom danu kad je nova godina, Nouruz. Što ste nam ovo donijeli? Zašto je ovo bitno? To su naše simboli za iransku novu godinu. Ako me dozvolite, pa ću i jedan po jedan i to objasniti. Naravno. Svi tih predmeta počinju sa slova se. I mi u Iranu to zovemo hafci. Sabze, pšenica, simbol rasta i blagostanja. Znači svako od njih simbolizira neko blagostanje i to nas prati do kraja godine. Sib, jabuka, simbol ljepota, ljepota i zdravlja. Senđet, vrsta divlje masline, simbol savršenstva. Seke, kovanice, simbol bogatstva. Sir, češnjak, također simbol zdravlja. Samanu, slatka pšenična kaša, simbol obilja. Ocat, sad ovo je alkoholni ocat, simbol čistoće i dugovječnosti. Pored toga ide također i jaje, kao što je u zapadno na Uskrs. Pored toga ide i ogledalo i sveta knjiga. Tako da s tih 7, odnosno i zumbola sam zaboravila, zumbola simbolizira prirodnu ljepotu. Tako da s njih 7 simbola mi dočekujemo iransku novu godinu. Divno. Jako lijepo. Kolače su za vas, to nije inače sa se, ne počne sa se, ali to je čisto da se... Kolačima, veli kolegica, nemoj se veseliti, možda ih odnesu. Nećemo. Uglavnom, hvala vam puno na jako ću lijepi. Ali ono što mene zapravo zanima je da je Nouruz, jesam dobro rekla, je zapravo prvo nematerijalno kulturno blago na UNESCO-voj listi, je li tako? Je. Dakle, 2008. godine kao prvo nematerijalno blago Nouruz je zapisano i registrirano na UNESCO-voj listi
nematerijalne kulturne baštine. Međutim, ono što je još bitnije je da 2 godine kasnije, 2010. godine, jednom rezolucijom u Ujedinjenim narodima Novruz je proglašen međunarodnim praznikom. Dakle, to je vrlo bitno i za nas. A razlog je, ja mislim, razlog je to što Novruz nije samo jedno obično ponavljanje, jedan doček koji se samo ponavlja već 4000 godina, nego Novruz spaja određene narode, određene tradicije i kulture. I mislim da je zbog toga i izabran i proglašen Novruz kao međunarodni praznik. Iran Dustan, Hrvatsko-iransko društvo. Od kada djeluje i koja je veza između Hrvatske i Irana? Iran Dustan je registriran u 2015. godini i počeo je raditi od siječnja 2016. Mi smo mala udruga, ali smo, kako se kaže, mali ptić, veliki krič. Mi smo mala, nemamo baš puno članova, imamo 100-tinjak članova. Međutim, vrlo smo aktivni i unazad 2,5 godine realizirali smo 30-ak aktivnosti, što tribina, što večeri poezije, predavanja. A to što ste me pitali, koja je veza? Mislim da svaki čovjek treba pokušavati utjecati na okolinu i to u pozitivnom smislu. Obzirom da ovdje postoji nedostatak izvornih informacija i pravih informacija o Iranu i o Irancima, mi smo to osjetili. Dakle, treba netko na neki način pokazati pravu sliku i da kroz kulturu, kroz tradiciju i kroz upoznavanja približiti narod, iranski i hrvatski narod. I mi odmah smo primijetili da pogodili smo na neki način i ovdašnji mediji i ljudi i cijela okolina to prihvaća. Naime, mi organiziramo razne aktivnosti. Već 3 godine organiziramo Novruz. Prošle godine smo imali goste iz Irana. To je jedan kvartet glazbenika koji su došli i imali smo 4 koncerta u Zagrebu. Gdje smo još imali? U Samoboru, Sisku, i u Rijeci. Pored toga smo organizirali ciklus predavanja o iranskoj arhitekturi. Tu je i kolegica Delaram držala zanimljivo predavanje o najljepšim trgovima u Iranu. Mislim da je to dosta zanimljivo za ljude, za Zagrebčane. Onda smo organizirali večere poezije, bili smo zapravo pokrovitelji jednog zanimljivog projekta s Goranom Bencem, Kraljevskom cestom do Tehrana. Dakle, Goran je motociklom išao do Tehrana i nazad, mi smo bili pokrovitelji. Osim toga smo imali još... Izdali smo zapravo jednu slikovnicu, iransku slikovnicu. To smo promovirali i u Zagrebu i na Dječjem festivalu slikovnice u Pazinu. I nama je izuzetno drago što Ministarstvo kulture Republike Hrvatske prepoznalo važnost te slikovnice i otkupilo slikovnicu za sve knjižnice diljem Hrvatske. Dakle, ta slikovnica je u svim knjižnicama od Dubrovnika i južnije sve do sjevera i zapada i istoka. Kako će nam izgledati proslava ovdje u Hrvatskoj? Evo, pa ćete vi bolje. Dakle, ja ću vam reći ovako. Proslava je otprilike na isti način kako je i prošle godine i prošlih godina. Zašto? Zato što je to tradicija, kao što sam rekao, već 4000 godina. Ništa se nije bitno promijenilo. U Zagrebu, osim što ćemo imati Havcin, što je kolegica Delaram sve opisala i objasnila, dočekujemo Novu godinu popodne u 17 sati, 15 minuta i 28 sekundi. Nakon toga imamo proslavu, dakle imamo koncert zapravo. Pozvali smo naše članove, naše prijatelje i svi, dakle, na neki način i veselimo se i slušamo iransku glazbu. Biće kolača, biće voćnih sokova i tako dalje. Dakle, to je to.
A hoćete nam reći možda nekakve najvažnije stvari o Iranu koje bi trebali znati? Naravno. Sad, jako je to teško opisati, ali ja ću probati par možda ključnih stvari. Iran je jedna velika zemlja u Srednjoj Aziji sa otprilike 1.648.000 kvadratnih kilometara površina, sa više od 80 milijuna stanovnika, oko 32 županije. Tehran je glavni grad Irana sa službenim 8 milijuna, ali sa dnevnim ulazima ide do i 15 milijuna stanovnika. Na sjeveru Irana je Kaspijsko jezero, na jugu Perzijski zaljev. Jedna velika zemlja sa raznovrsnih klima. Dok se na sjeveru ljudi skijaju na sjever, dole mogu se i kupati. Tako da to je jako bogata agrokultura, sa jako bogatom agrokulturom. Tako da, ako nešto možete mi posjetiti mene, mislim da je to otprilike... Možete vi pitati. Da, to je otprilike. Ja bih htjela pitati od kad ste vi u Hrvatskoj i kakav je život, nekako usporedba života ovdje i tamo, kako ste se ovdje snašli? Ja sam tu otprilike 9 godina, 8 i nešto godina i tu dolazimo do možda kakve su sličnosti, kakve su razlike. Mislim, ima jako velike sličnosti između Irana i Hrvatske i između i naroda. Znači, gostoprimstvo, dobrota, toplina, druženje da ne govorim. Znači, mi Iranci jako puno se volimo družiti, također Hrvati. Sad razlika je uz kavu ili kod nas uz čaj. Znači, to bi mogla biti jedna razlika, što nije ogromna, ja mislim. Još uvijek je obitelj vrlo važan faktor u Iranu i vidim i ovdje. To su sličnosti, mislim, od svoje strane govorim, ja vjerujem i da ostali moji dragi Iranci i Iranke, mi nismo imali nikakvih problema od kad smo u Hrvatskoj. Ja osobno se nikad nisam osjećala ko stranac, da sam u Hrvatskoj stranac, tako da ne vidim tu neke velike, ogromne razlike. Kako to da ste došli uopće u Hrvatsku? Evo, Evtač, vi ćete prvo reći. Ja sam inače stomatolog i ortodont i od uvijek sam želio se baviti time. A onda kada sam odlučio krenuti u bivšu Jugoslaviju, tada je bila velika konkurencija u Iranu za to zanimanje. Zato sam jednostavno odlučio da dođem negdje u Europu i došao sam i završio sam i specijalizirao sam tu ortodonciju i onda sam se oženio. Dakle, meni to nije nešto, nije to meni neka velika priča. Jednostavno, svaki čovjek ima pravo birati gdje će raditi, gdje će živjeti. Ja sam jedan od onih sretnih ljudi koji sam naišao na dobrodošlicu i tu sam već 27-28 godina. Super. Da. Koliko Iranaca ima u Hrvatskoj? Ima jako puno. 26. Ali dobro, ali u društvu vas je 100, tako da je super. Je. 100, ja sam baš izračunao, ako imamo 26 Iranaca, znači da 26% članova su Iranci, a svi ostali su građani Hrvatske. I mogu vam reći da su vrlo aktivni. Čak ponekad su više aktivni članovi iz Zagreba, mislim porijeklom iz Hrvatske, nego naši Iranci. I rade, imaju puno obaveza, ali ima među drugim članovima baš neki koji su vrlo aktivni, daju nam nove ideje, podržavaju nas. I mi smo svi zahvalni na tome. A kad je gastronomija u pitanju, koliko su tu možda nekakve razlike ili sličnosti? Kako ste se tu snašli? Jela i to, ti bolje znaš. Šta se jela tiče, da tu se me našli. Opet mogu ponavljati da to nije neka ogromna razlika, ali mogu početi sa začinima. Znači, mi jako puno koristimo šafrana u našoj kuhinji, što opet nije neka, nije ogromna razlika, da nije ljuta, da nije čudna, ajmo reći, da ne stvara neko čudan ukus u jelo. Ja sam imala iskustvo sa mojim dragim prijateljima u Hrvatskoj koji su i bili u Iranu ili su ovdje probali naše jelo.
Bez problema mislim da se mogu prilagoditi i čak i moji prijatelji koji žive u Iranu također nisam vidjela da po tom pitanju da se žale. Mislim da su zadovoljni. Dosta se kuha kod nas. Znači, zna se kuhat kod nas lešo ili sad gulaš po 4 sata, po 5 sati. Naravno, ima i roštilja, kebaba i svega, ali mislim da je naša tradicionalna kuhinja dosta se tu dugo priprema, jer začini mora opustiti svoje u jelo. Tako da šafran je, ja mislim da je glavni začin koji mi koristimo u našoj kuhinji. Ja bih tu još nešto dodao. Iranska jela su na neki način uravnotežene što se tiče sastava i količina mesa, povrća i drugih stvari. Dakle, ne postoji jelo koje se sastoji samo od mesa. Uvijek je pored mesa i povrća ili riža ili krumpira ili druge stvari. Tako da, inače je poznata iranska kuhinja po uravnoteženosti. Ono što me još zanima, koliko je Hrvatska atraktivna Irancima kao turistička zemlja? Mislim sve više i više. Koliko ja... Pretprošle godine bilo je negdje oko 750 turista iz Irana. Organizirala je jedna turistička agencija, neću spomenuti, ali turistička agencija vrlo aktivna i došla je velika skupina Iranaca. Za ovu godinu ne znam, ali ono što je činjenica, Iranci jako vole prirodu. Nismo spomenuli da ako je sutra prvi dan proljeća i iranske nove godine, 13. dan se slavi izvan kuće, a to znači da vjeruje se da je 13 kao nesretan broj, pa svi trebaju izaći iz kuće, biti u prirodi. I to je opet tradicija koja se nastavlja od prije 4-5 tisuća godina. Dakle, ako je priroda u Hrvatskoj takva kakva je, jedinstvena, Irancima je to vrlo, vrlo atraktivno i ja mislim da ako dođe do nekakvog olakšanja između vlade Republike Hrvatske i Irana, bit će i veći broj turista u Hrvatskoj i mislim da je to dobro i za Hrvatsku, ali i za Iran. Istina. Što nam možete reći o iranskoj provinciji Haravati, ili je? Stručnjak. Dakle, ta pokrajina više ne postoji. Postoji samo ime. A u toj pokrajini su živjeli Harahvati. Moram odmah napomenuti da neki znanstvenici osporavaju tu teoriju. Dakle, ako nešto ne postoji, ako je nešto postojalo, treba to i dokazati. S jedne strane smatraju da je to samo teorija, a s druge strane postoje dokazi da su postojali Harahvati. Ja sam u samom početku spomenuo da u Perzepolisu na reljefima postoje dokazano da 17 predstavnika, 17 naroda u tadašnjem Perzijskom carstvu nose određene darove kralju. Četvrti predstavnik je Harahvat. I po oblačenju i po svim ukrasima što ima na sebi smatraju da je to predstavnik Harahvata. Osim toga, postoje puno sličnih riječi koje su prisutne i u perzijskom i u hrvatskom jeziku. Dakle, još uvijek se to istražuje, još uvijek se ne zna. Ja ne mogu sa 100% sigurnošću reći da je to istina. Čekamo da vidimo šta će povjesničari i znanstvenici reći. Jako zanimljivo, ovo nisam znala, moram priznati. Kako surađuju zapravo ti Hrvati kojih je 3 puta više u vašem društvu sa Irancima? Jako dobro surađuju. To je dakle, ja ću vam odati jednu tajnu da sutra na proslavi će nam govoriti jedna naša članica, Tajana Acman. Ona je bila u Iranu, ona je sama i osobno doživjela i Novruz i Iran. I kad sam ja nju zamolio da drži jedno kratko predavanje od 10 minuta, ona je pristala, napravila je tekst i mislim, to je dokaz kako su naši članovi su spremni na suradnju. Da ne govorimo o drugim članovima koji su, pomažu nam čak i da
očistimo dvoranu, recimo sutra, koje trebamo imati na raspolaganju. Zadovoljni smo ne samo zbog toga što nam pomažu, nego što su tu, što nam podržavaju i kad god nam nešto treba, oni su tu. A osim toga uvijek imaju dobre ideje. Mi možda kako smo možda na neki način ograničeni sa nekakvim željama ili interesima ovdašnjih ljudi, oni nam kažu, nama recimo bude zanimljivo ako znamo nešto o književnosti, o poeziji, o kazalištu. I onda mi nastojimo organizirati nešto. U ovoj godini najvjerojatnije ćemo imati jedan simpozij o prvom hrvatskom iranistu. To mnogi ljudi ne znaju. To je Milivoj Mirza Malić iz Rijeke. On je umro početkom prošlog stoljeća, ali on je iranist, Hrvat, iz Hrvatske, iz Rijeke. Mi ćemo organizirati i dakle, simpozij o njemu i o njegovom radu. Isto tako organizirat ćemo, recimo, imat ćemo jedno zanimljivo predavanje o orijentalnim glazbalima. Tu će nam pomoći, recimo, naš dragi član Dražen Franolić koji svira lutnju i Kamen Kočulap koji svira udaraljke. Dakle, to su ideje koje smo mi dobili od naših članova zagrebačkih ili hrvatskih, kako god hoćete. Tako da sretni smo što uvijek možemo nešto napraviti i tu nemamo zapreke. Niko do sada nije na neki način pokazao svoje nezadovoljstvo zbog toga. Uvijek smo, dakle, dobrodošli i tu smo i sretni smo zbog toga. Mene još samo za kraj zanima, čestita li se Nova godina sutra i kako? Ako se čestita. Vrlo slično kao i u Hrvatskoj, kao doček. Znači, nam trenutak Nove godine, ponavljam, znači, ponekad, ako je u mogućnosti, uži članovi obitelj se okupljaju i znači ljube se, grle se i čestitaju, ako i ni na perzijskom. Kako se kaže? Sale no Mubarak. Kako Sale no Mubarak. Znači, sretna Nova godina. Sad no kao nova, da lakše pamte, ali točno kao sretna Sale no Mubarak. Sale no Mubarak. Sale no Mubarak. Hvala vam puno, evo ne. Hvala vama. Više smo mi pričali, a vi niste baš puno. Naravno, vi trebate pričati. Imamo mi kad pričati bez brige. Hvala vam puno. Hvala vama. Hvala vam. Nova godina, sretno vam novo proljeće. Vama također. Vama također, sve najbolje. Lijepo se provedite. Možemo. Hvala puno. Zagrebe